Zdravo, ja sam Aleksandra i danas ću vas naučiti sve važne stvari da vam kore za pitu uvijek uspiju. Ostanite sa mnom do kraja, pogotovo vi početnici, jer ću vas u ovom videu naučiti mnoge važne stvari. I nakon njega sam sigurna da ćete svi naučiti kako se razvlače kore za pitu. Za kore za pitu su vam najvažnije 3 stvari. Sve 3 stvari su podjednako važne. Prva stvar je da izaberete dobro brašno. Najpogodnije brašno za pitu je meko ili glatko pšenično brašno od tipa 400 do tipa 500. Znači, to je brašno koje trebate kupiti za pitu. Vi možete pitu praviti sa drugim vrstama brašna i sa pirovim ili sa tip 550, ali vam nikad ne može biti kao kada pravite sa tipom od 400 do 500 i uvijek glatko ili meko pšenično brašno, ne oštro. Ima neko ko pravi sa oštrim brašnom, ali oštro brašno nije namjensko brašno za pitu. Oštro brašno ima svoju namjenu. Ako želite više da znate o vrstama brašna i zašto ih koristiti, možete pogledati moj video o vrstama brašna. Ali za pite nam treba brašno od tipa 400 do tipa 500. Pripremite 500 grama brašna. Brašno za pite morate prorediti. Možete ga prorediti na rešeto ili na cjedilu. Unutra u brašnu možete imati grudvice brašna. To vam jednostavno može ostati u tijestu. Zbog toga redimo brašno. Zapišite ove mjere. Ovo su tačne mjere, zapišite ili imate ih na mojoj web stranici. Na pola kilograma brašna ide pola kašike soli, to je negdje oko 5 do 8 grama. I tu stavite 280 ml vode, voda može da vam bude hladna ili mlaka. Nemojte stavljati vruću vodu. U vodu stavite 2 kašike ulja. Ovo je recept za početnike. Ovo tijesto će vam se činiti sada dosta čvrstim, ali za početnike je potrebno da tako uradite. U stvari ne samo za početnike. Ja pravim ovako kore za pitu za sebe koji nisam početnik. Pravim kore za pitu sigurno već 20 godina, ali morate da znate da ako ste početnik, nećete moći lako rukovati sa mekim tijestom. Jednostavno, nećete ga moći onako ukrotiti. Neko mijesi kore za pitu koje su veoma meke. Ja mogu mijesiti i meke, mogu mijesiti i čvrste, ali za mene ovo je standardni recept za kore za pitu i ja ne mijesim mekše od ovoga. Reći ću vam zbog čega ovo radim. Kad pravim pite, ja uvijek radim to sa svojom djecom i one, moje djevojčice, onako male, mogu da, kako bih vam rekla, da nekako rade sa ovim tijestom zato što nije previše meko. A kada bih im zamijesila meko tijesto, one ne bi mogle. Tako i vi, moji dragi početnici, poslušajte i zamijesite ovako. Ovo je sada potrebno da umjesite samo dok formirate jednu lopticu. I evo, dragi moji, ja sam tijesto umjesila. Tijesto je potrebno da umjesite tako da ne vidite čvrste dijelove brašna. Evo vidite, ono nije fino još, ali je umiješano, to jest brašno i voda su pomiješani. Neke domaćice će reći da ovo sada samo ostavite 2 sata i da razvijete kore za pitu. Ja vam neću dati taj savjet, iako bi mi bilo lakše da to uradite privlačnije, nemate puno posla, ali to nije najbolje rješenje. Mogu kore uspjeti i tako, ali za početnike to nije idealno. Ja za sebe, koja nisam početnik, isto tako ne radim, pa ću taj savjet i vama dati. Razlog zbog koga možete razvući kore za pitu je gluten. Gluten se stvara u brašnu tek kada se brašno pomiješa sa vodom. Pogledajte sada ovo. Vidite kako se ovo kida? Pogledajte. Zato što jednostavno nemamo još dobro razvijenu glutensku mrežu. Evo vidite. Brašno nije dovoljno upilo vodu, a tek kad dobro upije vodu može se stvoriti gluten. Potrebno je ili da sada ovo mijesite 10 minuta pa da se gluten stvori ili jednostavno da ostavite da brašno upije vodu. Ovo pokrijte i sačekajte 20 minuta i nakon toga ćemo premijesiti tijesto. Nakon 20 minuta možemo da premijesimo tijesto. Vidite kako je sada tijesto malo hrapavo.
Vidite? A sada ćete vidjeti kada to premjesimo. Tako. Samo kad premjesimo ovako po jednom sa svih strana, vidjet ćete kako je tijesto sada glatko. Vidite. Premjesite još samo nekoliko puta. Tako. I podijelite tijesto na dva dijela. Dva jednaka dijela zato što želimo da nam pite budu jednake. Ovo tijesto umjesite u kuglicu. Ovako. Evo sada pogledajte kako je to glatko. Vidite. Pripremite neku drugu posudu ili jednu tepsicu. Tepsiju trebate namazati malo uljem i uzmite ovako. Neke domaćice stavljaju baš mnogo ulja na jufke, to jest na tijesto za pitu, kada ih razvlače. Ja to ne radim, već tijesto razvlačim preko stolnjaka. Još ću malo staviti ovdje ulja. Potrebno je možda 1,5 kašika, možda i 2 ako želite, pa poslije ovo ulje možete iskoristiti za pite. Ovo sada prekrijte plastičnom folijom, stavite u plastičnu vrećicu ili prekrijte na neki drugi način. Važno je samo da vam vazduh ne dolazi do tijesta, jer će vam se u suprotnom stvoriti korica. Sada, druga važna stvar da bi vam kore za pitu uspjele je da dopustite tijestu da odmori. Da odmori znači da se gluten razvije i da se on opusti. Neke domaćice razvlače pitu sada nakon 1 sat, pola sata, 1 sat ili 2 sata. Ja to nikada ne radim. Ja uvijek ostavljam tijesto za pitu da mi stoji u frižideru preko noći. To i vama savjetujem iz 2 razloga. Prvi razlog je što ćete dopustiti da se gluten toliko razvije da ne možete, da ne uspijete razvući ove kore. Jednostavno svaki početnik će uspjeti samo ako dopustite tijestu da se ono onako opusti, da se gluten razvije. Zbog toga mnogima i ne uspijevaju kore za pitu, jer ne čekate taj period vremena, mislite da je to moguće uraditi na brzinu. Moguće jeste, ali u mnogim pekarama se tijesto uvijek mijesi dan prije. Ne radi se to iz nekog drugog razloga, radi se zbog toga što je jednostavno lakše i praktičnije. Mnogi će reći treba vam 2 dana da zamjesite kore za pitu, da napravite pite. Nemojte slušati te komentare, radite onako kako je najbolje. Najljepše je kad ovo uradite, zamjesite navečer i sutradan već imate spremne kore za pitu ako ćete ih praviti sljedeći dan. Znači uvijek sebi isplanirajte i zamjesite kore za pitu prije. Drugi razlog je što su vam ovako zamješane kore za pitu lakše za varenje i lakše su za vaš stomak. Jednostavno zbog toga što svaka žitarica treba da se natopi da bi se dogodili mnogi hemijski procesi. U njoj neću vam o tome pričati, imate sve to napisano na mojoj web stranici, ali najbolje je kada svako tijesto mijesite dan prije ili ako koristite žitarice, a u ovom slučaju koristimo pšenicu, samo u vidu brašna, ili ako koristite znači žitarice, uvijek namočite ih dan prije. U ovom slučaju mi smo žitaricu, to jest brašno, namočili i stoji nam do sljedeći dan. Mnogo je pogodnije za varenje. Vjerujte mi, ako ne želite meni vjerovati, raspitajte se kod nekoga ko zna više o tome. I mi se vidimo sutra kada ćemo praviti pitu. I dragi moji, evo nas drugi dan. Pripremite jedan stolnjak. Ovo je pamučni stolnjak i njega koristim sigurno već 15 godina za pite. Najlakše je da pite razvlačite preko stolnjaka. Naravno, neke domaćice razvlače ovako na radnoj površini ili preko plastičnog stolnjaka, ali onda stavi baš dosta ulja. Ja ne stavljam dosta ulja ovdje na koru koju razvlačim, već stavljam samo malo brašna. Zbog toga je mnogo lakše da koru razvlačite preko stolnjaka. Ovdje su naše kore za pitu i sada ću staviti samo malo brašna. Ovdje gdje ću staviti koru za pitu i ovako mogu staviti malo brašna i po stolnjaku, ali kora se neće lijepiti za stolnjak iako ne stavim. Uzimam jedno tijesto, ovo ću ponovo pokriti da mi se ne isušuje. Pritisnite malo rukama
I sada je potrebno da ovo tijesto razvučete malo oklagijom. Razvučete u stvari koliko je moguće u ovom trenutku. U zavisnosti od toga da li ste tijesto sada izvadili iz frižidera ili prije pola sata, ono će vam biti tvrđe ili mekše. Ja sam izvadila tijesto prije pola sata iz frižidera i ono je dosta meko, vidite. E sad, ja kada motam pite, želim da mi one budu tanke, ne želim da umotam onako debelu pitu pa da ona izgleda baš onako ogromna. Stoga razvlačim ovo tijesto što duže mogu. Vidite koliki mi je stolnjak, znači razvući ću ga ako uspijem skroz ovako na dugo. Zbog toga i kada razvlačim sada ovo tijesto, trudim se da ono bude ne ovako kruglo, već dugo. I razvucite krajeve koliko je moguće. Zato što krajevi uvijek ostanu malo deblji, pa je dobro da ih ovdje razvučete. Sada ostavite ovu koru možda 2-3 minute, ovako da malo odmori. Sada smo izvukli ovaj gluten baš onako dosta i sad je potrebno da se on samo malo opusti, tako ćemo ga moći onako baš fino razvlačiti, to jest razvlačiti koru. Znači samo 2-3 minute. I treća najvažnija stvar kada pravite kore za pitu je samopouzdanje. Nemojte dopustiti da vam neko kaže ili da vam neko tvrdi da je razvlačenje kora za pitu samo za iskusne domaćice ili starije domaćice, da za to morate imati mnogo iskustva. To nije tačno. Potrebno je samo da dobro poslušate ovaj video i da dobro slijedite recept. Svakome od vas kore mogu uspjeti isto kao i meni. Pogledajte sada. Pogledajte šta ja radim. Sada sam uzela, vidite kako sam stavila ruke i sada sam uzela ovakvu koru i samo je lagano kao da pomjeram ruke. Vidite, ništa ne radim, kao samo malo da širim ruke. Vidite ovo. Pogledajte. Samo lagano i vidite sa ovim dijelovima ruku, ne sa prstima, može i sa prstima, ali ako ste početnik, lakše vam je ovako. Evo vidite. I vidite zašto morate kore da zamjesite čvrsto. Sada, vidite kako se ovdje malo lijepi na dnu. Da nismo zamjesili čvrsto, ovo bi vam se potpuno lijepilo. Pogledajte. Vidite. Evo šta radimo ovdje? Isto ovako. Samo širimo ruke. I ovako ćemo. Sada lagano počnite izvlačiti kore iz sredine ka van jagodicama prstiju. Radite ovo nježno i bez žurbe. I evo vidite. Vidite kako se ovo razvlači. Ono što je vrlo važno da sam željela da standardizujem kore za pitu, to jest od ovog lista ćete dobiti 4 burekčića ili onako 4 pitice, znate one koje umotane pite koje se prodaju u burekčinicama. Ili ako želite da napravite manje pitice, onako, tu sam vidjela da je sad postalo popularno kod nas, ali ja to pravim svojoj djeci, jer one ne mogu nekad pojesti cijelu onako piticu, pa pravim ovako male. I sada ću odmah istanjiti ove rubove. Počet ću prvo ovdje, samo lagano povucite rubove. I evo vidite, ovdje mi je kora malo pukla, ali to zaista nije važno. Može vam kora puknuti malo, apsolutno nije važno, ne malo, može i puno prvi put. Nemojte da vas to pokoleba. Svaki put će biti bolje, ali to ne znači da se meni sada ne događa da mi nekad kore puknu. To je jednostavno nešto što se događa, nekad povuče malo više prstom, nekad je možda suh vazduh u prostoriji pa kore se prije osuše. Tu su mnogi faktori mogu na to uticati, ali važno je da vi imate volju i da razvučete koru koliko je moguće. A to što ona pukne apsolutno nije važno. Evo pogledajte sad ovo. Vidite, ovo je nešto nekako lijepo uraditi kada se razvlače kore za pitu. Dragi moji, kada ste razvukli koru, možete je puniti punjenjima po vašoj želji.
Koru možete da posipate skroz po cijeloj površini ili možete samo ovako na ivicama, pa da kada je umotate ona ostane malo više glatka. Neću vam sada pokazati punjenja ni ništa drugo, ovo je samo recept za kore za pitu. Samo da ponovim, kada pravite kore po ovom receptu od 500 g brašna možete da dobijete 8 pitica, 8 burekčića velikih, onako onih standardnih, ili 16 malih. Tu sam željela da uradim tako da znate kad vam neko dolazi ili za vas u kući koliko vam tijesta treba za određen broj pita. Nadam se da vam se ovaj video svidio, nadam se da ćete poslušati sve savjete iz njega i sigurna sam da ćete uspjeti razvući kore za pitu. Ako vam se ovaj video sviđa, ostavite mi jedan like ili komentar, a za ostale recepte posjetite moj kanal na YouTube-u. I na kraju, naravno, buon appetito!